Poštovani slušatelji, evo pokušajmo sad odgovoriti i na ovo njegova pitanja. Ponajprije temeljno pravilo je ovo, ne samostalno prestajati sa uzimanjem terapije. Tek onda kada liječnik, dakle stručnjak, vam to kaže. To znači, pa taman da osjećate da vas hagioterapija liječi i da bi možda bilo dobro, ne smijete prestati uzimati dok to liječnici ne kažu. Ne smijete svoj vlastiti život staviti na kocku tako da se ne oslanjate na stručnjake. To je neophodno. Mi u hagioterapiji strahovito cijenimo baš i psihijatre i liječnike i uvijek pitamo koja je njihova dijagnoza i terapija, a onda mi radimo svoju, jer to su različita područja i treba ih strahovito poštivati. Ja nisam stručnjak za psihijatriju, niti psihoterapiju, niti psihologiju, nego za hagioterapiju, dakle za duhovnu dimenziju. Kao što netko je liječnik i kirurg, prema tome nije stručnjak za psihijatriju, psihologiju itd. I u tome smislu, dakle, to pravilo morate jako poštivati. Drugo, da biste sebi pomogli na duhovnoj razini, važno da razumijete što je to zapravo depresija, bilo eksogena, dakle bilo endogena, za koju kažu da je jako teška onda. Depresija je zapravo sa našeg stajališta, koliko smo mi do sada to proučavali i izučavali, je bolest koja nastaje kod ljudi koji su duboko povrijeđeni i osjećaju se da nemaju korijena s jedne strane, dakle da ih je neko ko bi ih trebao voljeti ostavio ili povrijedio, a s druge strane da nemaju cilja, smisla, nemaju kamo ići. I treće, da njihov život sadašnji kakav je zapravo i samo jedna muka koji ne ide nikamo niti odnikuda krenuo. Dakle, čini se kao da je život nakupina nekih stanica koje nikud ne idu i ništa ne znače. Tako se čovjek osjeća. I zapravo depresija je autoagresija. To je zapravo pokušaj da čovjek sam sebe uništi. Jer onog časa kad počnete o sebi negativno misliti, onda zapravo klizite prema negativno, prema smrti, prema samouništenju. Depresija ima svoj prethodnicu, a to je kad počnete sebe samo sažaljevati. Sjetite se kad vas neko povrijedi, kad vam neko rekne ružnu riječ, kad vas neko opomene da nešto niste dobro napravili. Osjećate se nevoljko, mučno. Ili pak iza toga ljači vas ljudi da ste nekako tužni, tugaljivi, ili da ste tada šutljivi, s nikim ne razgovarate, da nekako ste se povukli u sebe. To je takozvano samo sažaljenje. To je već prvi stupanj zapravo prema depresiji, a onda drugi stupanj sama depresija, a treći stupanj je onda zapravo samoubojstvo, fizičko. Zato je važno, dakle, znati kako izići iz depresije. Moram samo reći da mi u našim centrima, zaista i u Hrvatskoj i u inozemstvu po cijeloj Europi ih imamo jako dobre rezultate. Gotovo, dakle, isključivo u tom pogledu zaista uspijevamo riješiti te probleme. Ne kažem da to ide brzo, ima neki koji možda traju neko liječenje 3 mjeseca, drugi mjesec dana, ima oni koji 2 tjedna, to su rijetki, možda manje depresije, slabije, ali one jake, naravno, treba možda i duže. Možda nekad može biti, recimo, teške psihotične stvarnosti, tako dalje, i bolesti, da traju možda i godinu dana, ali u svakom slučaju postoji rješenje. A rješenje uvijek u tome da naša duhovna dimenzija se što više jača i jača, dakle da ona dobiva svoje snage i tako nadjača zapravo i samosažaljenje i osjećaj da nisi voljen, da si odbačen i osjećaj da nikakvu korist nemaš od života i osjećaj da je tvoj život besmislen. Sve nadjača ta duhovna dimenzija jer sve onda vidiš i smisao i odakle si potekao i kamo ideš i zašto radiš i koji je dakle svrha tvoga života. Sve sada na toj dimenziji dakle može razumjeti. Drugim riječima, kažem ovo, depresija nastaje kad mi padnemo sa duhovne razine na psihofizičku dimenziju i tad ne vidimo tko smo, kamo idemo i što smo. I zato prvi je dakle put dignuti čovjeka na tu razinu. To je ono temeljno. Drugo što treba tada učiniti, a to je ovo, da čovjeka ponovno sa bezuvjetnom ljubavlju. Naša iskustva pokazuju da može hagio asistent pokazati ne znam koliko ljubavi prema hagio pacijentu. Neće puno pomoći.
Ljubav ljudska, vidjeli smo, ne pomaže. Ljubav ljudska može donekle pomagati djeci do trećeg, sedmog ili koje godine života, ali odraslim ljudima neće pomoći. Vjerojatno je ili preslaba ta ljubav, ili povjerenje Hagio pacijenta u tu ljubav ljudsku uvijek, dakle, teško oštećeno, a sve imamo negativna iskustva, da su nas ljudi razočarali, nisu nas voljeli, da su nas ostavili, da su nam lagali, da nas vole i slično, i ne možemo povjerovati ljudskoj ljubavi. A izgleda da je ljudska ljubav toliko preslaba i u svojim emocijama i u svojim riječima, da jednostavno nije sposobna izvući čovjeka iz ponora depresije. Tu treba Božja ljubav. I zato nam je jasno u hagioterapiji, dakle i u filozofiji, da Bog apsolutno je temeljna funkcija čovjekova života i zdravlja. I totalno mi je jasno ono što su neuroznanosti dokazali. Bog postoji, ateizam ne može postati, on je samo bolest. Drugi reč je povezati čovjeka sa tom bezvjetnom ljubavlju. Bog je zapravo ono što kaže filozofija bitak. A bitak ne može biti nešto, nego netko. Jer ne može iz mrtvog bitka nastati živo biće, dakle mora biti živo. Osim toga, taj bitak, dakle, spoznaje sebe, jer njegove temeljne su kvalitete da on istinit, da je dobar i da je jedan. Prema tome, ako istinit, istina je nešto što se spoznaje, spoznat može samo neko živo biće, samo neko svjesno biće, inteligentno, prema tome, bitak je to. I budući da je bitak, dakle, svjesno biće, upravo taj bitak, živo biće, svjesno biće, apsolutno biće, to je Bog. I o tom Bogu govorim. Bog je netko ko može samo voljeti. Mi smo sliku Boga toliko iskvarili da smo Boga stavili čak u to da on kažnjava ljude, baca u pakao i slično. I to je tragedija. Treba čitati evanđelje, osobito recimo 14. 15. poglavlje Ivanovo evanđelja, 3. poglavlje, gdje Isus jasno kaže da je Bog poslao svoga sina ne da sudi svijet, nego da ga spasi. Gdje Isus kaže onda u 15. poglavlju, ja nisam došao suditi, nego spasiti svijet. I gdje Isus tako lagano oprašta ljudima, tako diže ljude iz groba, tako oslobađa od zloga, oslobađa od svake bolesti. Bog je apsolutno dobar. I kad bi on samo malo zloće imao, Bog htio nekog čovjeka baciti u pakao, uništiti ga zauvijek, on ne bi bio Bog, bio bi zao. Prema tome ne bi bio apsolutno biće, ne bi bio bitak. To je totalno jasno. Prema tome, ovo je dakle bitno za neko koji je depresivan. Bog je apsolutno dobar. On ne može biti drugačiji nego da on mene hoće samo spasiti. I samo me voli. I samo me ljubi. I samo hoće moje zdravlje. To je prvo. Drugo, odmah iza toga sjetit se svoga djetinjstva, trenutka začeća. Ako je Bog dakle dobar, onda on mene htio, volio, želio. Onda on nešto dobro želi sa mnom. Dakle, bolest moja, moja depresija nije došla od Boga. To nije Boži dar. Bog nema nikakav plan sa mojom depresijom. On trpi zato što je mojim grijesima došla depresija, odnosno grijesima ljudi oko mene, opće bolešću cijelog čovečanstva. A ne Božom dobrotom, ne. Bog može iskoristiti svaku našu bolest na to da na dobro napravi, dakle, po krivim crtama dobro pisati, ali Bog neće davati bolesti da bi neko ozdravio. Ili može čak dopustiti neku bolest, a ne dati. Dopustiti bolest samo zato da čovjeka podsjeti, pazi, okreni se meni da bi bio zdrav. Dakle, uvijek samo u smislu dobra. Bog može nekoga kazniti kao što majka kazni dijete, udari ga malo niže leđa, da tako kažem. Samo da dijete bude svjesno, čekaj, dobro je biti dobro, dobar. Zato što je dobra majka, tako i Bog može kazniti, ali ne uništi čovjeka. Ne ga pusti da ostane u bolesti. Čitajte evanđelja, nigdje ne piše da Isus i jednom čovjeku rekao, za tebe bolje da ostaneš bolestan. Svakoga izliječio, ama baš svakoga. Koga je zamolio, koga je u njega vjerovao. To je dakle drugo što je jako važno. Dakle, prvo je važno što Bog je apsolutno dobar. I njegova dobrota želi da ja budem zdrav. Drugo je, Bog je mene osobno želio, volio, stvorio. Katolički katekizam kaže, Bog u trenutku začeća stvara čovjeka, duhovnu dušu. Roditelji su mi dali samo psihofizičku dušu, vegetativnu i psihičku, ali duhovnu dušu, mene kao osobu, to je Bog stvorio. Dakle, mene je Bog htio. To je jako važno, dakle, ponavljati si danima, mene je Bog htio, mene je Bog želio, mene je Bog načinio, Bog uživa u meni. Bog uživa u meni. On kaže, imenom sam te zazvao, ti si moj. I Bog kaže, dragocjen si u mojim očima, ja te ljubim. Čitajte samo Izaiju proroka, 43. poglavlje. Ili u 49. u dlanove sam te svoje urezao. Zar može majka ostaviti svoje dijete?
Iako koja ostavi svoje čedo, ja tebe nikada pustiti neću. To su prekrasne riječi. Ili ljubavlju sam te vječno ljubio i zato sam ti sačuvao vjernost, kaže Bog, kod Jeremije prorok. Beskrajno tople riječi. Ali u Novom Zavetu pogotovo od Isusa, on je došao da umre za tebe, dakle beskrajna ljubav. Dakle, ispuniti se tom ljubavlju. Zatim ispunjati cijelu svoju prošlost tom ljubavlju. Osobito pogledati kad je počela depresija, u kom trenutku, koji su bili izvori toga, gdje je to počelo, sa čime, koji je bio povod. I onda tu osobito na tom mjestu zastati sa bezuvjetnom Božjom ljubavlju, sa Isusom ljubavlju, stati i samo puniti Duhom Svetim koji je ljubav, puniti to područje svoga duha i svoje prošlosti. Ispuniti to, dok ne osjetiš kao da si bio izduvana lopta, kako ljudi kažu, prazna lopta bez zraka, sad se napunio zrakom i krepak si zdrav. Tako upravo dakle i to. Ili kao da se bio u nekom mraku i sad je jednostavno se toliko napunilo strujom da žarulja počela plamtiti i ti imaš svjetlo u sebi. Dakle, na tom mjestu gdje je to počelo, sjetiti se kad je počela tvoja bolest, kad si išao liječniku, psihijatru, kad si počeo uzimati lijekove, tog se sjeti i tu se ispunjati. To je dakle treći lijek i četvrti. Onda odatle, dakle, ići dalje, sve do današnjeg dana, sa Božom bezuvjetnom ljubavlju. Samo sa Isusom koji kaže, svaki tren ću tvoje prošlosti ja ispraviti. Sve ću izliječiti. Samo moliti Isusa, stavi ruku na svaku moju bolest. Dakle, to činiti, recimo, jedno 10 dana, ili bar 5 dana, ili bar 2 dana, ali zbilja činiti, jedno 10 puta na dan, kako se sjetimo, u to duboko liječi. Garantira vam, brzo ćete doći do sebe. Jer kad osjetite tu beskrajnu ljubav, bezuvjetnu Božju ljubav, tada kreće cijelo vaše biće da zapravo napred. Tada jedan puta shvaćate, sad moj život ima smisla. Smisao je Bog, on mene voli, ja ću u njegovo naručje doći, ja ću uživati u njegovu svijetu, ja ću uživati u njegovoj domovini, ja ću uživati dakle, u njegovom kraljevstvu. Pa divno, tad imaš smisla. A onda time što ovako se borite za Božju ljubav, dakle upijate u sebe, onda jedan puta dobijate smisao, ispunjen Božom ljubavlju. I kako se ispunjate, postajete zdravi, vi osjećate kako jedan puta ljudi vas više vole. Vi možete ljudima pomoći jer ste zdravi. Više niste na njihovim rukama, na njihovoj brizi, nego vi, oni postaju na vašoj brizi. Postajete sposobni njima pomoći, njima reći kako će ozdraviti. Vi postajete beskreno sretni. Vaš život dobio smisao, svrhu, radost, sreću. To da možete pomagati. Dakle, više nemate samo od čega ćete živjeti, nego zašto ćete živjeti. I to ono što vam daje smisao i radost. I vi znate onda zato što je Božja dobrota razlivena u vašem srcu, njegova ljubav u vašoj duši, da ćete biti vječni. I onda znate da nikad niste sami, da je Bog uz vas. Dakle, i onda kada satim, dakle, sate 4, recimo tako, za sat terapije, totalno osjetite da ste totalno zdravi. Idite liječniku, neka on kaže svoje mišljenje. Jer naše iskustvo da psihijatri većinom kažu doista sad ne morate uzimati i tada prestajete sa lijekovima. Evo toliko, poštovani slušatelji, i ovaj osobito poštovani slušatelj koji je napisao svoj slučaj, a svima nama zapravo će ovo neizmjerno koristiti, poštovani slušatelji, da razumijemo što nas to zna spopasti i kako da iz toga izađemo.